pršti neki sitni snjegić, ništa od njega, 2 stupnja. E, novosti imamo. Pitate se koje. Znači ovdje desno će biti trafostanica. Vidite ovo što se gradi, ta mala kućica. I s desne strane je počet kanal se kopat. Evo, vidite. Hidrorad. Hidrorad. I onda će, vidite sad kako je tu markirano. Znači kopa se. Kopa. Znači s te desne strane moje kopa se. To će sad ovih dana ide taj rad jako brzo. Vidi se dole na asfaltu. Izmarkirano je. Znači kopa se. I onda ovdje. Ovdje će zamotat. Znači da ovdje. Tu. Onda malo da vam dočaram to. Samo malo. I spaja se na ovaj dalekovod. Samo će biti problem, prokopat će se cesta kako će Baričević i Pavičić i ostali svi koji tamo žive u Šumećici, kako će kući. Biće problem. Ali riješit će se, sve se riješi, svaki se problem riješi. Eto, to su vam isto novosti. Grada Otočca, lijepi pozdrav.